treba riješiti ovu nejednadžbu. To je zadatak u stvari iz prvog razreda srednje škole. Može biti i zadatak iz drugog razreda srednje škole, ali u ovoj varijanti je neko postavio pitanje za prvi srednje. Dakle, to je umnožak dvije zagrade. Kad... Pitamo u stvari kad je umnožak dvije zagrade veći od nule. Postoje dvije varijante. Prva varijanta je ako je prva zagrada 4x minus 3 veće od nule i x na kvadrat plus x plus 5 je veće od 0. Znači to je ako je plus puta plus. Jel? A postoji druga varijanta ako je prva zagrada negativna i druga negativna. To bi bilo minus puta minus. To je opet plus. Dakle, pišemo 4x minus 3 je manje od 0. I x na kvadrat plus x plus 5 je manje od 0. E sad, ovdje je ovaj izraz, x na kvadrat plus 5x plus 5 u stvari uvijek pozitivan. Jel, bilo koji x uvrstimo, recimo minus 1 ćemo uvrstiti, minus 1 na kvadrat je 1, minus 1 je 0, plus 5 je 5. 5 je veće od 0. Ako uvrstimo plus 1 dobit ćemo 1 plus 1 je 2, to je 7, to je opet veće od 0 i možete probati tako kako doćete. To je opet polinom drugog stupnja, to je znači u stvari gradivo drugog razda. Ukratko ćemo komentirati, ovaj izraz je uvijek plus. Pa su svi x elementi rješenja ovog tu, ili svi x elementi, znači pišemo svi x elementi R su rješenja A ovoga, Znači, u stvari sam treba riješiti ovu nejednačbu. x je veći od 3, podijelimo s 4, dobijemo x je veći od 3 četvrtine kako su za ovaj slučaj svi rješenja. Šatiramo sve ili ne šatiramo ništa. Neki rješavaju bez da šatiraju ništa, samo rješi ovu. Ja to radim tako da kažem svi x elementi era i x veći od 3 četvrtine. Nagnete ga u kontra stranu, di si sjeku. Od, ovdje piše 3 četvrtine, znači 3 četvrtine od 3 četvrtine do beskonačnosti. 3 četvrtine plus beskonačno znak je strogo veći, znači ovdje je otvoren interval. Ovaj izraz je uvijek plus, a tu nas pita di on manji od nule, ovdje nema rješenja, znači pišemo x element prasno skupa, traži se presjek, a kako je jedan, jedna nejednačba jedna nema rješenja, zaključimo da ovo, x element praksnog skupa ili nema rješenja. Nema rješenja. Dakle, Ukupno rješenje je prvo, unija, drugo, ali kako je drugo rješenje otpalo, automatski je ukupno rješenje prvo rješenje, pa pišemo ukupno rješenje, znači unija, ali drugo je otpalo, pa je rješenje, tu pišemo x elemenat, pišemo x elemenat od 3 četvrtine do plus beskonačno. Još puno zadataka na tu temu. Znači ćete u našoj zbirci potpuno rješenih zadataka, koju ćete naravno pronaći na našoj web stranici. I to bi bilo to.